logička matrica, alat za razradu projektne ideje i izradu prijedloga projekta za natječaje iz europskih fondova. Udruga za razvoj civilnog društva Smart, Rijeka. Ovaj video nastao je u okviru programa MRAK, mreže za razvoj regionalnih kapaciteta organizacija civilnog društva u Istarskoj, Primorsko-Goranskoj, ličko i Karlovačkoj županiji. Program Mrak provodi udruga za razvoj civilnog društva Smart iz Rijeke kao regionalni centar podrške u partnerstvu s udrugama Suncokret iz Pule, Pokretač iz Korenice i Lagval iz Kolapis iz Ozlja. Program Mrak provodi se u partnerstvu i uz financijsku podršku Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva i dio je cjelovitog programa regionalnog razvoja civilnog društva i lokalnih zajednica u Republici Hrvatskoj. Više informacija o programu Mrak dostupno je na internetskim stranicama www.nrrak.info. Da li znate što je logička matrica, logical matrix ili log frame? Oni koji su se upustili u razvoj i pisanje projekata za EU fondove sigurno su već čuli za logičku matricu jer ona je obavezan prilog svakom projektu. Na prvi pogled radi se samo o tablici koju treba ispuniti, no logička matrica puno je više od obične tablice. Ona je alat koji nam pomaže da razvijemo projektnu ideju na način da Uključimo sve koji bi trebali biti uključeni, jasno definiramo probleme koje budući projekti žele riješiti, odredimo ciljeve, odnosno budemo realni što i koliko možemo promijeniti. Odredimo optimalni smjer i kapacitete našeg djelovanja. Razmislimo o mogućim rizicima koji mogu utjecati na uspješnost našeg projekta. Postavimo konkretne indikatore koji nam pomažu u realnom sagledavanju uspješnosti provedbe našeg projekta tijekom i po završetku projekta. Iako je logička matrica prilog projektnoj prijavi, izrađuje se prva, jer kroz izrađenu logičku matricu provjeravamo da li naš projekt ima smisla, odnosno da li će planirane aktivnosti doprinijeti ostvarenju ciljeva, te kako ćemo mjeriti uspjeh naših rezultata. Prije nego što krenemo korak po korak osvajati logičku matricu, pogledajmo kako ona izgleda. Logička matrica sastoji se od 16 polja, složenih u 4 stupca i 4 reda. Prvi stupac, takozvana logika intervencije, predstavlja kičmu našeg budućeg projekta i u njoj se definira opći cilj projekta, specifični ciljevi, očekivani rezultati i planirane aktivnosti. Drugi i treći stupac, indikatori i izvori provjere, se nadovezuju na prvi na način da za očekivane rezultate, specifične ciljeve i opći cilj definiramo pomake te kvantitativnu i kvalitativnu promjenu koju očekujemo kroz provedbu projekta te navedemo izvore koji će nam pružati informacije o očekivanoj promjeni. Kod aktivnosti ne upisujemo indikatore i izvore provjere, već potrebna sredstva, ljudska, prostorna, tehnička, koja su nam neophodna za provedbu projekta, te navodimo izvore informacija o napretku projekta. U posljednji stupac upisujemo preduvjet, odnosno pretpostavke vezane uz aktivnosti, rezultate i opći cilj. Preduvjeti i pretpostavke uvijek se definiraju afirmativno, a opisuju one događaje i promjene koje su važne za uspjeh projekta, ali na koje mi kao provoditelji nemamo nikakvog utjecaja. Kao što se iz tablice vidi, najgornje polje u stupcu uvijek ostaje prazno, a nešto kasnije ćemo vidjeti i zašto. Dakle, krenimo na ispunjavanje logičke matrice uzmimo primjer organizacije koja se bavi unapređenjem kvalitete života osoba s invaliditetom ovakve organizacije često pokrivaju mnoga područja rada kako bi se olakšao i unaprijedio život krajnjih korisnika posebno osjetljive društvene skupine čija se ljudska prava često ne poštuju i nerijetko krše iako ustav republike hrvatske izravno jamči posebnu skrb države u zaštiti osoba s invaliditetom i njihovo uključivanje u društveni život ova ciljana skupina često nema mogućnost potpunog sudjelovanja u društvu problemi s kojima se susreću su raz te ovise ovaj o vrsti i kategoriji invaliditeta s jedne strane te području društvenog života kao što su zdravstvena zaštita, mobilnost ili zapošljavanje s druge strane. Kako je svaki projekt ograničen resursima, vremenom, ljudskim i financijskim kapacitetima, nije realno očekivati da će se jedan projekt baviti svim problemima određene ciljane skupine, već je preporučljivo s obzirom na ograničeno vremensko trajanje projekta, a u cilju postizanja maksimalnih rezultata, usmjeriti se na jedno problemsko područje. U ovom primjeru usmjerit ćemo se na zapošljavanje osoba s invaliditetom. Kako ustav Republike Hrvatske jamči da svi građani Hrvatske imaju jednaka prava, a time i pravo na rad, nužno je razvijati projekte koji će osobama s invaliditetom olakšati pristup tržištu rada. Želimo li razviti kvalitetan projekt koji će donijeti pozitivnu društvenu promjenu, važno je imati na umu pristup izrade logičkog okvira koji sadrži dvije faze: fazu analize i fazu planiranja. Iz tablice je vidljivo da prije nego što krenemo u planiranje projekta i samo ispunjavanje logičke matrice, neophodno je provesti detaljne analize dionika, problema i ciljeva. Dakle, prvi korak od kojeg krećemo je analiza dionika. Što zapravo znači riječ dionik? Dionici su svi oni pojedinci, organizacije, ustanove koji imaju interes za naš budući projekt, bilo da se radi o mogućim korisnicima, suradnicima, podržavateljima ili čak protivnicima. Analizu dionika započinjemo tako da ispišemo sve potencijalne dionike odgovarajući na sljedeća pitanja: Čija su iskustva i perspektive važni? Čija je aktivna podrška neophodna za uspjeh projekta? Tko ima pravo biti uključen u projekt? Kome je projekt prijetnja? Vraćajući se na primjer problema zapošljavanja osoba s invaliditetom, pokušajmo zajedno izlistati naše dionike. To su: osobe s invaliditetom, obitelji osoba s invaliditetom, Ministarstvo socijalne politike i mladih, pravobraniteljica za osobe s invaliditetom, Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta, Hrvatski zavod za zapošljavanje, srednje strukovne škole, Hrvatska udruga poslodavaca, centri za socijalnu skrb, odjeli za zdravstvo i socijalnu skrb grada i županije, udruge osoba s invaliditetom. Važno je istaknuti da kod definiranja dionika treba biti što konkretniji ako je moguće definirati i ime konkretne osobe koje se u kasnim fazama analize i definiranja projekta može uključiti ukoliko to bude potrebno. Gornju listu možemo razraditi na sljedeći način. Kada smo izradili listu dionika, a imajući u vidu ograničene vremenske kapacitete, važno je vidjeti tko su nam ključni dionici. Za definiranje ključnih dionika važno je imati na umu dvije dimenzije dionika. Interes za budući projekt i moć utjecaja u budućem projektu. Za lakše prepoznavanje ključnih dionika možemo koristiti jednostavnu matricu na način da sve izlistane dionike smjestimo u četiri kvadranta s obzirom na razinu interesa i moći. Kako vidimo iz tablice, ključni su nam dionici oni koji imaju visok interes te veliku moć. U našem primjeru osoba s invaliditetom i njihovom problemu zapošljavanja matrica za prepoznavanje ključnih dionika bi mogla izgledati ovako. Iz razrađene matrice možemo zaključiti da su nam ključni dionici Ministarstvo socijalne politike i mladih te grad Pula i Istarska županija, odnosno njihovi odjeli za zdravstvo i socijalnu skrb. Da bi lakše shvatili stajališta naših dionika prema budućem projektu, potrebno je napraviti i detaljnu analizu ključnih dionika, pri čemu se opet možemo koristiti različitim alatima, tablicama. Jedna od mogućih tablica je i ova. Ako se vratimo na naš primjer, popunjena tablica detaljne analize dionika na primjeru jednog od ključnih izgledala bi ovako. Nakon izvršene detaljne analize dionika prelazimo na drugi korak analize, analiza problema. Nalazimo se u fazi u kojoj još ne znamo što ćemo raditi i u kojem smjeru će naš budući projekt ići. U prvoj fazi zanima nas samo postojeća negativna situacija na koju želimo djelovati. Problem, potrebu, odnosno trenutačnu negativnu situaciju sagledavamo iz pozicije iskustva u ovom području, ali i iz perspektive ostalih dionika, uključujući i korisnike. Idealna situacija bi bila kada bi ključne dionike pozvali na sastanak, na kojem ćete svi zajedno analizirati probleme te izraditi takozvano problemsko stablo. Analiza problema radi se kroz nekoliko koraka. U prvom koraku svi se problemi izlistaju bez dublje analize. Svatko ima pravo sudjelovati i doprinjeti svojim viđenjem problema. Svaki od definiranih problema ispisuje se na poseban komad papira, a problem mora biti definiran kratko i jasno. Na našem primjeru problema vezanim za zapošljavanje osoba s invaliditetom, prepoznati problemi mogu biti sljedeći: socijalna isključenost osoba s invaliditetom, velik broj nezaposlenih osoba s invaliditetom nekompetentne osobe s invaliditetom za traženje posla na tržištu rada ograničene male mogućnosti mjesta zapošljavanja osoba s invaliditetom nedostatna znanja i vještina osoba s invaliditetom za traženje i prijavljivanje na posao neinformiranost osoba s invaliditetom o mogućnostima zapošljavanja nedostatak obiteljske potpore osoba s invaliditetom nepostojanje mogućnosti programa prekvalifikacije osoba s invaliditetom neprilagođenost školovanja osoba s invaliditetom, zahtjevima i potrebama modernog tržišta rada, nedovoljna informiranost poslodavaca o mogućnostima, poticajima za zapošljavanje osoba s invaliditetom. Ovo je primjer samo nekih od mogućih problema. Zbog jednostavnosti prikaza zadržat ćemo se samo na ovim problemima, iako je zaočekivat da ih grupa ljudi detektira i puno više. U sljedećem koraku izlistane probleme moramo povezati u uzročno-posljedičnu vezu i na taj način izraditi takozvano problemsko stablo. Najjednostavniji način za izradu problemskog stabla je da odaberemo jedan problem, a onda ostale izlistane probleme povezujemo s početnim i to na sljedeći način. Ukoliko je sljedeći problem uzrok prethodnom, slažemo ga ispod. Ukoliko je posljedica slažemo ga iznad prethodnog, a ukoliko ne vidimo vezu, nije niti uzrok, niti posljedica stavljamo ga pokraj prethodnog. Na našem primjeru to bi izgledalo ovako. Iz izlistanih problema slažemo problemsko stablo. Da bi provjerili logiku našeg problemskog stabla, čitamo ga od dolje prema gore. U ovom slučaju problemsko stablo ćemo čitati na sljedeći način. Nedostatna znanja i vještine osoba s invaliditetom za traženje i prijavljivanje za posao uz njihovu neinformiranost o mogućnostima zapošljavanja te uz nedostatak obiteljske potpore dovodi do toga da su osobe s invaliditetom nekompetentne za traženje posla na tržištu rada. S druge strane, nepostojanje mogućnosti programa prekvalifikacije osoba s invaliditetom uz neprilagođenost školovanja osoba s invaliditetom zahtjevima i potrebama modernog tržišta rada te nedovoljnu informiranost poslodavaca o mogućnostima, odnosno poticajima za zapošljavanje osoba s invaliditetom dovodi do ograničenih odnosno malih mogućnosti zapošljavanja osoba s invaliditetom. Činjenica da su mogućnosti zapošljavanja osoba s invaliditetom male odnosno ograničene uz njihovu nekompetentnost za traženje posla na tržištu rada dovodi do velikog broja nezaposlenih osoba s invaliditetom što kao krajnju posljedicu ima njihovu socijalnu isključenost. Okrenuti na sljedeći korak: analizu ciljeva. Treći korak je iz problemskog stabla izraditi takozvano stablo ciljeva i to na jednostavan način da iz postojećih definiranih i složenih problema problemskog stabla svaki pojedinačni problem koji označava postojeću negativnu situaciju prebacimo u željenu pozitivnu situaciju u budućnosti. Na taj način ćemo iz dobro definiranog problemskog stabla jednostavno izraditi stablo ciljeva. Logiku stabla ciljeva provjerit ćemo na isti način kao i kod problemskog stabla, čitujući stablo ciljeva od dolje prema gore. U našem slučaju će to biti ovako. Unaprijeđena znanja i vještine osoba s invaliditetom za traženje i prijavljivanje za posao uz njihovu veću informiranost o mogućnostima zapošljavanja te uz veću obiteljsku potporu dovešće do toga da su osobe s invaliditetom kompetentne za traženje posla na tržištu rada. S druge strane, veće mogućnosti programa prekvalifikacije osoba s invaliditetom uz prilagođenost školovanja osoba s invaliditetom, zahtjevima i potrebama modernog tržišta rada te veću informiranost poslodavca o mogućnostima, poticajima za zapošljavanja osoba s invaliditetom dovesti će do povećane mogućnosti zapošljavanja, odnosno više radnih mjesta za osobe s invaliditetom. Činjenica da su mogućnosti za zapošljavanje veće, odnosno ima više radnih mjesta za osobe s invaliditetom, uz njihovu kompetentnost za traženje posla na tržištu rada, dovešće do većeg broja zaposlenih osoba s invaliditetom, što će dugoročno smanjiti njihovu socijalnu isključenost. Kada jednom pravilno postavimo stablo ciljeva te ga detaljno sagledamo, zaključit ćemo da su problemi toliko široko postavljeni da se ne mogu rješavati samo kroz jedan projekt, te ćemo se morati odlučiti za jednu granu unutar našeg stabla ciljeva, odnosno morat ćemo odabrati strategiju. U našem primjeru vidimo da se naše problemsko stablo, stablo ciljeva, u jednoj grani odnosi na osobe s invaliditetom, njihove kompetencije i okruženje, dok se druga grana odnosi na mogućnosti školovanja i poslodavce. Koju ćemo granu odabrati, odnosno za koju ćemo se strategiju opredijeliti, ovisi će o više faktora, a neki od njih uključuju. Mjeru usmjeriti na osobe s invaliditetom i njihove kompetencije, informiranost za traženje posla te njihovo okruženje, odnosno obitelj. Ovisno koliko vam je razgranato problemsko stablo, problemi na dnu problemskog stabla će predstavljati buduće rezultate našeg projekta, dok će se iznad njih nalaziti specifični ciljevi, a pri vrhu opći cilj. ostalo nam je još osmisliti aktivnosti koje će dovesti do ispunjavanja definiranih rezultata. Dakle, da bi unaprijedili znanja i vještine osoba s invaliditetom za traženje i prijavljivanje na posao, informirali ih o mogućnostima zapošljavanja te osigurali snažnu obiteljsku potporu, provodit ćemo sljedeće aktivnosti. Edukacijski ciklus za nezaposlene osobe s invaliditetom, izrada i distribucija letka, izrada i distribucija plakata, medijska promocija, konferencija, individualno obiteljsko savjetovanje, Psihološka radionica, individualni i grupni sastanci. Sada imamo sve informacije kako bi popunili prvu kolonu našoj logičkoj matrici. Uz osmišljavanje aktivnosti koje će dovesti do rezultata uspjeli smo stvoriti kičmu projekta koju samo prepisujemo u prvi stupac naše logičke matrice, na osnovu intervencijske logike dalje ćemo razrađivati našu projektnu ideju. Kako možemo vidjeti iz tablice aktivnosti smo detaljnije razradili te ih podijelili u dvije komponente. Također smo aktivnosti brojčano povezali s očekivanim rezultatima kako bi točno utvrdili koje aktivnosti vode kojim rezultatima. Na ovaj način završili smo naš četvrti korak u pripremi projekta, definiranje intervencijske logike. Sad prelazimo na peti korak, odnosno popunjavanje posljednjeg stupca u logičkoj matrici, a to je definiranje pretpostavki i rizika. Stupac popunjavamo od dolje prema gore. U najdonji kvadrat upisujemo preduvjet. Preduvjeti se odnose na okolnosti i situacije koje moraju biti ispunjene, odnosno ostvarene prije nego što se počne s provedbom projekta. Dok su pretpostavke sve one situacije koje utječu na uspjeh našeg projekta, a na koje mi kao nositelji projekta nemamo nikakav utjecaj. Pretpostavke se uvijek definiraju u pozitivnom, već ostvarenom kontekstu. Kako bi lakše odlučili koje su nam pretpostavke važne za uvrštavanje u logičku matricu, možemo ih kao i kod definiranja ključnih dionika smjestiti u koordinacijski sustav s dvije vrijednosti. Kolika je vjerojatnost da će se ono što pretpostavljamo zaista dogoditi i koliki utjecaj će naša pretpostavka imati na uspjeh projekta. Uzmimo primjer jedne pretpostavke u okviru našeg primjera zapošljavanja osoba s invaliditetom. Jedna od pretpostavki mogla bi biti Hrvatski zavod za zapošljavanje aktivno informira poslodavce o potencijalu osoba s invaliditetom te mogućnostima sufinanciranja njihovih radnih mjesta. Iz primjera vidimo da u logičku matricu uvrštavamo samo one pretpostavke za koje postoji velika vjerojatnost da će se dogoditi, a za koje očekujemo da će imati velik utjecaj na uspjeh projekta stupac pretpostavki popunjavamo sljedeći takozvanu vertikalnu logiku, te na isti način čitamo. Naše aktivnosti uz određeni preduvjet dovešće do ispunjavanja očekivanih rezultata. Rezultati uz određene pretpostavke dovešće do ispunjavanja specifičnog cilja projekta, a specifični ciljevi uz određene pretpostavke dugoročno će doprinijeti uz druge projekte do ispunjavanja općeg cilja. Nekoliko različitih projekata može imati isti opći cilj. A evo i primjera pretpostavki za naš primjer osoba s invaliditetom. Pretpostavke ćemo čitati na sljedeći način. Aktivnosti koje ćemo provoditi: edukacija osoba s invaliditetom o pronalaženju posla, psihološke radionice te individualna i grupna savjetovanja, obiteljska savjetovanja, izrada i distribucija letka i plakata, medijska promocija, konferencija uz preduvjet da se provode mjere nacionalne strategije izjednačavanja mogućnosti za osobe s invaliditetom između 2007. i 2015. godine, te akcijski plan Vijeća Europe za promicanje prava i potpunog sudjelovanja u društvu osoba s invaliditetom dovesti će do unaprijeđenih znanja i vještina osoba s invaliditetom za traženje i prijavljivanje na posao, do njihove veće informiranosti o mogućnostima zapošljavanja te do veće obiteljske potpore osoba s invaliditetom. Ti rezultati, uz pretpostavke da se osobe s invaliditetom uključe

te da aktivno traže posao na tržištu rada, dovešće do toga da su osobe s invaliditetom kompetentne za traženje posla, a to će uz pretpostavke da Hrvatski zavod za zapošljavanje aktivno informira poslodavce u potencijalu osoba s invaliditetom na tržištu rada, da nadležna ministarstva uvrštavaju rezultate analize stanja o osobama s invaliditetom na tržištu rada u nove programe prekvalifikacije, te da osobe s invaliditetom imaju aktivnu potporu Hrvatske gospodarske komore u promociji zapošljavanja osoba s invaliditetom kod poslodavaca dugoročno će dovesti do povećanog broja zaposlenih osoba s invaliditetom. Nakon što smo definirali pretpostavke, prelazimo na sljedeći korak. Identificiranje indikatora. Kako bi mogli pratiti napredak a po završetku izmjeriti uspjeh projekta, potrebno je postaviti indikatore. Indikatori opisuju projektne ciljeve i očekivane rezultate na operativno mjerljiv način: kvantiteta, kvaliteta, vrijeme, mjesto. Indikatore upisujemo u drugu kolonu logičke matrice. Za navedene indikatore potrebno je definirati i izvore provjere koji se upisuju u treću kolonu logičke matrice, a označavaju kako i gdje će se provjeriti da su postavljeni indikatori zaista i postignuti. Kod definiranja, ali i kod čitanja indikatora i izvora provjere u logičkoj matrici služimo se takozvanom horizontalnom logikom. U našem primjeru osoba s invaliditetom to bi moglo izgledati ovako. Dakle, indikatori za naše očekivane rezultate su 75 osoba s invaliditetom unaprijedilo znanja i vještine u pronalaženju posla, održano 10 dana edukacija, održanih 20 obiteljskih savjetovanja, održano 20 individualnih savjetovanja o mogućnostima zapošljavanja, održano 15 sati grupnog savjetovanja za 20 osoba s invaliditetom, tiskano i distribuirano 1000 letaka, tiskano i distribuirano 250 plakata, Održana jedna regionalna konferencija s osobama s invaliditetom Hrvatskim zavodom za zapošljavanje poslodavcima sa 80 do 100 sudionika iz privatnog javnog i civilnog sektora. Izvori provjere su Evaluacijski obrasci, lista sudionika, fotografije, evidencija adresa poslanih letaka i plakata, plani program rada, lista stečenih kompetencija. Indikatori za naš specifičan cilj su 20 posto osoba s invaliditetom Istarske županije povećala kompetencije neophodne za tržište rada 35 posto osoba s invaliditetom s područja Istarske županije unaprijedila prezentacijske vještine i steklo veći stupanj sigurnosti pri samopredstavljanju 40 osoba s invaliditetom poslalo 80 molbi za posao privatni javni i civilni sektor izvori provjere su izvještaj vanjske evaluacije izvještaj o napretku projekta evidencija korisnika i njihovih aktivnosti. Indikator za naš opći cilj je: smanjen broj osoba s invaliditetom prijavljeno na Zavodu za zapošljavanje za 25 posto na području Istarske županije, a izvor provjere je statističko izvješće Hrvatskog zavoda za zapošljavanje na kraju su nam ostalo još samo dvije neispunjene rubrike u liniji s aktivnostima. Nakon upisanih aktivnosti u sljedeću rubriku upisujemo koji su resursi nužni za provedbu navedenih aktivnosti, na primjer zaposlenici, oprema, trening, edukacija, materijali, prostor dalje, A u sljedeću upisujemo koji su izvori informacija o napretku projekta te koji su očekivani troškovi projekta. U našem primjeru potrebni resursi su zaposlenici, oprema, materijali za edukacije, prostor grafički dizajner. Izvor informacije o napretku projekta su Statistika Hrvatskog zavoda za zapošljavanje, izvještaj vanjske evaluacije, izvještaj o napretku projekta, evidencija korisnika i njihovih aktivnosti, plan i program rada. Pod troškove se upisuje ukupna vrijednost projekta s napomenom da se detaljni proračun nalazi u prilogu. S ovim korakom završili smo izradu logičke matrice te možemo prijeći na pisanje prijedloga projekta. Za dobivanje podrške i pomoći u izradi logičke matrice i prijedloga projekta za natječaje iz europskih fondova možete se obratiti regionalnim centrima podrške, odnosno udrugama. Smart iz rijeke za Istarsku, Ličko-Senjsku, Primorsko-Goransku i Karlovačku županiju. Mi iz Splita za Durovačko-Neretvansku, Splitsko-Dalmatinsku, Šibensko-Kninsku i Zadarsku županiju. Centar za civilne inicijative iz Zagreba za Bjelovarsko-Bilogorsku, Virovitičko-Podravsku, Sisačko-Moslavačku, Zagrebačku županiju i grad Zagreb. Autonomni centar AKT iz Čakovca za Koprivničko-Križevačku, Krapinsko-Zagorsku, Međimursku i Varaždinsku županiju. Volonterski centar Osijek iz Osijeka za Brodsko-Posavsku, Osječko-Baranjsku, Požeško-Slavonsku i Vukovarsko-Srijemsku županiju. Više informacija o programu regionalnog razvoja civilnog društva i lokalnih zajednica u Republici Hrvatskoj, regionalnim mrežama, regionalnim centrima podrške i drugim organizacijama, provoditeljicama programa potražite na internetskim stranicama Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva. Udrugu za razvoj civilnog društva SMART možete kontaktirati putem telefona 051-332-750 ili elektroničkom poštom na adresu smart.smart.hr ili osobnim dolaskom u ured Smarta na adresi Blaža Polića 2, četvrti katu s prethodnu najavu.